I pozdrav svima ljudi, ja sam Matkec i danas radimo reakciju na moje komentare, sve ono, cipaj. Imam ovaj šal koji sam dobio kad su igrali Hrvatska, prvo like onda gledam. Nigerija, vidite kako to na meni stoji. Mrški pastole njeno. Ovo ću. Hoću snimati live, snimat ću live 100%. Idemo gore raz. Ovo ga vam mislim da pokušao da se ne osmiješ. Ništa. Ja ovo znam, ovo sam vidio, ovo nema. Nope, pravi majice. To nisam sam. I pozdrav svima ljudi, ja sam Matkec. I danas govori na obavijest, ništa ne radim. Ja mi za vode imam. Ljute glave, ponosno da vidim. Snimaju. Mora i dalekih mora. Snimaj opet pismo za 50 suba. More. Pisma cipan za 50 suba, obećanje. Gore, važno obavijest. A ovo je znam da ima. I po ću izbaciti video, svaki dan. A joj, ti si onaj Matkec što je igrao Minecraft. A joj, pa ja sam mislio da nisi tolika kidera. Pum, nisam kidera. I ne igram Minecraft. A to ćemo se tekom drugom prilikom. Ćao, budu zmoj. Ronim slime, ko to zna, a nema ja više ništa. Ne zna je. Strašno. Stavite mi komentar doli pa ću pročitati doli u komentarima. Ću vam pročitati vaš komentar i stavit ću vam srce. I želite mi pitanja za Q&A. Q&A. Sniman kad dospijem svih 31 vas. More. More se to se ponavljati, no, naravno. Ajem pjesmu. Ide vlog. Ko sam ja znam? Ajde, možda će više biti za 10 dana, ali sve skupa u videima će biti za 5. Hoćemo majicu za 5 dana. E, pa napravit ćemo majicu, sigurno. 100%. Najbolja lopta. Petak, subotu, pravi majc, specijal, za 30, 11, 30 samo da vidim koliko suba imam. 31 preplatnik, pa normalno, pravi majc za 31, za ovaj, kako zove, radim majc za specijal, specijal majc za koće, Zora. Snima srce, tako ćete i ja staviti komentar i lajk. Hoćeš snimati? Hoćeš snimati manjku? Pa tu sam malo prijeljeka, naravno da ću bam. Ovo je najspišto dobar video, a? Bravo, idem do rodica. Otkud ti kapa? Prvo to nije kapa, to je mizerija. Imam doma kozliće, tako da. Cipan, zašto imaš sidalicu? A imam sidalicu, zato riđam uvijek, neću bez ničega pojiti. Mate, dva komentara na istom video, pa to je dobro. I za me. Bam. Bam. Nema ništa. Isprobavanje Amerike. Pa, sada ljudi, ja sam Matkec. Danas radimo isprobavanje Amerikih slatkiša. Gdje su to na vražme, ili ovo, to je ružno. Iz Amerike susjedi mi živu. Pa, ti imam djela 10.1. Ima, dobio sam. To me baš zanima. Imam koji nema. Tako ga, ozim. Nemam. Prvi džir. Ja, što me žvicirao. I trik, futbol. Igra šut za futbol. E, moj mate. Možda ima koji komentar. I pozdrav svima ljudi, ja sam Matkec. Ja sam ja. I danas nešto da radim.
Мамо, кажи си. Стана, доста питане. Предавам. Предавам. Да, мама, снимах игра, че не съм 100 пулт. Оче, снимах ти лайв, я воде. Я воде. Маркет си е най. Фортнайт обчита. Играм в Фортнайт. Мало си бил в школи. Кривен клуб, не, идла да. Колко съм же ставял, бъл, че съм си имал? Кога се е? Реал Мадрид, но. Е, Интер, направо. Да, Хайдук. Тоест, Хайдук, бъл. Малък ти челендж. Менеджа ще обранила ми се твия. Рабона се ние добро видела, ако може, па ако може. Да, е. Poštovani youtuber izvede ponovno u sljedećem videu. A, poštovani sam. Bam. Jedan od tri iđe samo pogod. Bravo, majte, poštovani. Imam pasito, on nije sigurno. Gleda sam malo prije. Pozdrav svima ljudi, ja sam Matkec. I danas radimo za koje ja klubove nikad i nikad neću na... Samo ovo, ne mogu svi stoli. Samo ovo. Sve, da vidimo samo dalje. Ide na mom kanalu. A, ljudi! I ljudi, to je bilo to što se sviđa ovog videa, baci like, share i subscribe i pozdrav! Nisam isključio kada sam.